Dobroveče Koprivnici. Nikada prije u ljudskoj povijesti nismo imali ovakvu raznolikost materijala, ovoliko raspoloživih alata, niti ovakvu dostupnost podataka i informacija koje imamo danas. Svaki dan mi inženjeri i znanstvenici pokušavamo koristiti ove resurse kako bi unaprijedili postojeća rješenja, kako bi poboljšali svijet oko sebe. Pitanje koje se postavlja je koliko smo u tome uspješni. Koliko smo uspješni specifično kada govorimo o zgradama u kojima boravimo. Puno danas pričamo o pametnim zgradama kao zgradama koje imaju veliki broj senzora koji nam pomažu upravljati nekim sustavima u tim zgradama. Za mene je pametna zgrada puno više od toga. Ona počinje od samog dizajna zgrade preko sustava koje odabiremo za hlađenje, grijanje, ventilaciju, sve do upravljanja tom zgradom korištenjem podataka koje prikupljamo sa istih tih senzora. Dva najbitnija broja kada govorimo o zgradama su 90 i 40%. Prva brojka je rezultat istraživanja i pokazuje koliko svi mi, pogotovo u zapadnom dijelu svijeta, provodimo u zatvorenim prostorima. Druga brojka pokazuje koliko ukupno energije otpada na zgrade. Dakle, automobile promatramo kao velike potrošače energije, a zapravo 40% ukupne energije trošimo u zgradama. 50% otprilike od tog broja trošimo na sustave grijanja, hlađenja, ventilacije, što je naravno očekivano s obzirom da u svojim zgradama zahtijevamo znatno bolji komfor od onoga što imamo na otvorenim prostorima. Međutim, postavlja se pitanje danas kada puno govorimo o zelenim zgradama, energetski učinkovitim, pametnim, održivim zgradama koje troše vrlo malo energije, postavlja se pitanje kako je moguće da nove zgrade koje gradimo su često po svojim karakteristikama i performansama lošije od onih koje smo gradili prije 100, 200 ili 500 godina. Postavlja se pitanje kako u svu raspoloživu tehnologiju u medijima vidimo ovakve natpise o zgradama koje tope automobile ili o zgradama koje u svojem okruženju stvaraju toliko snažne vjetrove da mogu ozbiljno ugroziti ljude koji se kreću u njihovoj blizini. Druga tema o kojoj puno pričamo u medijima je kako su zgrade koje su energetski učinkovite, pametne, napredne, znatno skuplje od onih klasičnih zgrada. Ja moram reći da se sa ovom temom uopće ne slažem. Smatram da je posljedica toga što su takve zgrade često zaista skuplje u izgradnji, posljedica našeg neznanja. Kada napravite jednu zgradu koja je prosječna, koja ima prosječnu karakteristiku i onda pokušate sa skupim naprednim tehnologijama popraviti to vaše rješenje, onda naravno da rezultat mora biti zgrada koja je u svojoj izvedbi puno, puno skuplja. Nemojte me krivo shvatiti, nemam ništa protiv ovakvih rješenja, međutim smatram da ona moraju doći kao ono što kažemo šlag na tortu. Dakle, kada smo sve drugo već pokušali racionalizirati i optimizirati. Zašto se ovo događa danas u zgradama sa svim raspoloživim resursima? Kao u svemu životu postoje stvari koje znamo da znamo, stvari koje znamo da ne znamo i ono što nas uvijek uništi, a to su stvari koje ne znamo da ne znamo. Postoje tehnologije, postoje industrije kao što je automobilska industrija, industrija pametnih telefona, industrija računala, koji koriste sve podatke o svojim proizvodima, koji koriste vrlo kompleksne analize kako bi u sljedećoj iteraciji poboljšali svoj proizvod. Nažalost, sektor zgradarstva je puno tromiji od toga. Mi smo puno inertniji i zapravo ne koristimo podatke koje imamo na raspolaganju kako bismo unaprijedili svoj proizvod idući put kada gradimo zgradu. Isto tako, zgrade su vrlo kompleksni sustavi, što znači da ono što je bilo dobro rješenje, što je bilo optimalno rješenje za jednu zgradu, može biti potpuno krivo rješenje za drugu zgradu koja se čak nalazi u istom tom gradu, u istoj toj klimi. Upravo zbog toga, kada dođemo do zida, kada ne znamo kako naprijed, koje je rješenje našeg problema, svi mi inženjeri okrećemo se najvećoj inspiraciji koju možemo pronaći, a to je priroda. Često u svojim rješenjima, u analizama koje radim, pokušavam primijeniti pasivne strategije grijanja i hlađenja, a u njih sam se zaljubila kada sam upoznala ovu malu ružnu bubicu. Radi se o afričkom termitu koji gradi termitnjake, često visoke 10 pa i više metara, kako bi preživio u okrutnoj atmosferi.
Taj termitnjak živi u Africi, u području gdje su oscilacije temperatura između 0 do 40 stupnjeva Celzijusa. Velike oscilacije ne samo da se događaju između različitih godišnjih doba, oni se često događaju između dana i noći. Upravo u takvom okruženju ovaj termitnjak je kroz 80 miliona godina radio optimizaciju kako bi svoju nastambu prilagodio takvim uvjetima. Za svoje razmnožavanje termitnjak polaže jajašca u dnu ovog termitnjaka ispod zemlje i za jajašca treba konstantnu temperaturu od 30 stupnjeva Celzijusa kako bi jajašca mogla preživjeti. Upravo zbog potrebe da s jedne strane ima konstantnu temperaturu unutar termitnjaka, a u okolišu mu se događaju velike oscilacije temperatura, on je razvio spektakularnu mrežu kanala koje možete vidjeti na slici desno. Ovo je jedna vizualizacija napravljena tako da je neko zalio kanale sa materijalom sličnim gipsu i sve ovo što vidite je u stvarnosti zapravo struktura kanalskog razvoda jednog termitnjaka. Mi danas znamo koja je svrha ovih kanala. Svrha je da u termitnjak dovedu svježi zrak i da održe konstantnu temperaturu unutar termitnjaka, ali vjerovali ili ne, danas su sve alate i dalje ne znamo 100% sa sigurnošću kako ovaj splet kanala radi. Međutim, ovo koristimo kao inspiraciju u svojim građevinama, pa je tako jedan od arhitekata iskoristio upravo termitnjak kao inspiraciju za trgovački centar u Zimbabveu. Ovaj trgovački centar je bio puno jeftiniji u svojoj izgradnji, upravo iz razloga jer nema konvencionalan sustav hlađenja. Ova zgrada, kada je usporedite sa zgradom iste namjene, u istoj klimi troši samo 10% energije koju troši standardna zgrada. Puno ima primjera u prirodi koji nas inspiriraju. Dabar je svakako jedan od njih kao najbolji poznati inženjer u prirodi. A osim prirode, veliku inspiraciju nalazimo u tradicionalnoj arhitekturi. Ovdje na slici možete vidjeti nacionalni park Mesa Verde u Koloradu, Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je zapravo populacija koja ovdje živjela koristila zemlju, toplinu sadržanu u zemlji, koristila brdo za zasjenjenje i koristila masivne zidove kako bi zapravo smanjila oscilacije temperatura koje se događaju u samoj nastambi. Opet, mnogima ovo služi kao inspiracija. Ovom arhitektu je poslužilo da napravi nešto što je za mene prekrasno. Modernu primjenu onoga što smo vidjeli u naselju Mesa Verde. Zašto me ova slika jako veseli i inspirira? Zato što pokazuje da zapravo energetska učinkovitost i estetika mogu ići ruku pod ruku. Da se ne moraju suprotstavljati jedno drugome, jer za mene osobno smatram da je ovaj hotel, osim što je energetski učinkovit, također prekrasan i unikatan. Prije su ljudi također puno davali pažnje otvorenim prostorima. Arhitekti, urbanisti razmišljali su o položaju ulica, visini kuća, rasporedu ulica na temelju analiza o vremenu na toj lokaciji. Pa tako postoje vrlo ozbiljni dokazi da su grad Pag i grad Korčula napravljeni upravo takvim strategijama. Dakle, netko je promatrao ruže vjetrova na ovim lokacijama i zapravo razmišljao kako pozicionirati taj grad, kakva bi trebala biti optimalna širina ulica, kako bi promovirali blage vjetrove u proljeće, jesen i ljeto i kako bi blokirali snažan vjetar buru tokom zime. Danas postoje države koje puno polažu također pažnje ovoj tematici, a najnaprednija po mom mišljenju je svakako država Singapur. Država Singapur danas koristi najnaprednije alate i koristi ozbiljne analize da bi svoju državu organizirala upravo ovako. Dakle, korištenjem analiza za poboljšanje toplinske ugodnosti otvorenih prostora za ljude koji na njima borave. I ovo je zadnji primjer koji ću pokazati prije nego što krenem na temu o kojoj danas želim najviše govoriti. Ovo je primjer jedne džamije u Maliju. Radi se o džamiji koja je prvi puta sagrađena u 13. stoljeću i ona se svake godine obnavlja na velikim feštama. Stanovnici dolaze i pomažu obnoviti ovu džamiju. Ona za svoje hlađenje također koristi metode pasivnog hlađenja. Na vrhu ove džamije vidite male tornjiće i na vrhu tih tornjića su rupe. Na rupama su smještene kugle.
Svako veče jedna osoba odlazi na vrh džamije podignuti kugle kako bi omogućila da hladni noćni zrak prodrije u džamiju, ispere svu onu toplinu koju smo generirali u džamiji tokom dana, što od sunca, što od ljudi koji su tamo boravili. Isto tako, ujutro ta ista osoba odlazi gore ponovo i stavlja kugle nazad kako bi spriječila vrući dnevni zrak da prodre u džamiju. Dakle, jedan koncept podhlađivanja nastambe kako bi spriječili veliku oscilaciju temperatura između dana i noći. Upravo na ovom principu moja grupa i ja pokušavamo raditi i istražujemo trenutno najnapredniji način upravljanja zgrada, a radi se o modelskom prediktivnom upravljanju. Zamislite da je danas vrlo topal ljetni dan, što je danas teško zamisliti, ali svejedno zamislite, došli ste u svoj ured, u neku veliku poslovnu zgradu. U tom trenutku sustav hlađenja se upalio. Isto tako, popodne kada odete iz svojih ureda, sustav hlađenja će se isključiti. Ovo djelo je potpuno logično, dakle hladiti zgradu kada su ljudi unutar zgrade. Kao što ćete kasnije vidjeti, optimalan način hlađenja je potpuno suprotan od toga. Isto tako, danas na svojim zgradama, pogotovo onim modernim, najčešće poslovnim zgradama, imamo veliku količinu podataka koje prikupljamo. Nažalost, ti podaci se ne koriste gotovo ni za šta pametno, odnosno to su podaci koji se doslovno bacaju u smeće. Radi se međutim o velikom potencijalu, o podacima koje možemo koristiti da bismo znatno unaprijedili svoje zgrade, da bismo postigli velike uštede energije u zapravo vrlo male dodatne investicijske troškove. Upravo takav način upravljanja proučavamo trenutno još u fazi istraživanja, ali planiramo kroz nekih 4 ili 5 godina da bi ovo bilo nešto što bismo mogli vidjeti u primjeni u stvarnim zgradama. Dakle, princip je sljedeći. Ne hladiti zgradu kada su ljudi u zgradi, već hladiti zgradu kada je najučinkovitije zahladiti. Ispada, kada napravite analize, da je najučinkovitije hladiti zgradu tokom noći, jer su tada temperature niže i vaša oprema može raditi sa većom učinkovitošću. Kako bismo znali vrijeme kada trebamo početi hladiti zgradu i kada trebamo završiti sa hlađenjem zgrade, koristimo upravo sve one podatke na zgradi koje već prikupljamo, a koji su trenutno neiskorišteni. Isto tako, prikupljamo podatke o vremenu za idući dan, dakle imamo predikcije temperature i sunčevog zračenja koji nam pomažu da nađemo optimalno rješenje za hlađenje. Osim što ovakvo rješenje štedi energiju, ispričavam se, vidjeli smo da su ljudi zapravo koji borave u ovakvim zgradama često sretniji sa ovakvim sustavom. Iz jednostavnog razloga jer nemaju ispuhivanje hladnog zraka kada borave u zgradi, jer nemaju ventilatore koji buče kada su u zgradi. Dakle, zgrada se hladi prije nego što ljudi dođu u zgradu. Upravo ovakve zgrade koje imaju mogućnost optimizacije svojih sustava, ovdje sam prikazala za hlađenje, ali isti se princip može primijeniti za grijanje, je prvi korak kada govorimo o pametnim mrežama. Puno danas govorimo o pametnim mrežama, a radi se o ideji da ćemo sve svoje potrošače energije i sve svoje proizvođače energije povezati u jednu cjelinu. Ovakve pametne mreže će čak izlaziti izvan granica pojedinih država. Takve mreže su budućnost. A da biste imali pametnu mrežu, onda svakako morate imati pametnu zgradu ako se prisjetimo da zgrade, kao što sam ranije rekla, troše 40% energije. I za kraj moram reći da ono što radimo na svojim računalima, analize koje radimo u neke znanstvene svrhe, je jako teško primijeniti u stvarnosti. Puno vremena treba proći od trenutka kada pokažemo da nešto ima potencijal do trenutka kada vi to vidite u svojim zgradama ili u svojim sustavima. To je izrazito teško zato što je eksperimentiranje u stvarnom svijetu puno prepreka, puno nepoznanica. Kada govorimo o zgradama, problem je još kompleksniji jer je vrlo teško dobiti zgradu za ispitivanje. Vrlo je teško dobiti zgradu sa stvarnim ljudima, sa stvarnim načinom korištenja na kojem možete raditi neke svoje lude eksperimente. Kada sam se vraćala u Hrvatsku, onda su mi gotovo svi rekli da je to profesionalno najveća greška koju činim u životu. Međutim,
povratkom u Hrvatsku dogodilo se nešto što ne bi postigla niti u Americi, niti igdje drugi u svijetu, barem ne tom brzinom, a to je činjenica da sam dobila zgradu za eksperimentalna mjerenja. Dakle, dobili smo zgradu na kojoj ono što smo do sada imali samo u računalima možemo primijeniti u stvarnosti. Tako da Hrvatska, odnosno mi svi skupa, se možemo pohvaliti da danas imamo najveći takav eksperiment na svijetu. Eksperiment u koji cijeli jedan kat jedne zgrade vodimo korištenjem upravo ovakvog modelskog prediktivnog upravljanja o kojem sam pričala. Evo, to bi bila moja mala priča o pametnim zgradama. A ja pozivam sve vas u publici, svakog pojedinačno, da nam pomognete podići svijest među svojim prijateljima, obitelji, suradnicima o tome što to znači pametna zgrada. Hvala.